Dobar dan, sve vas najljepše pozdravljam. Evo, nalazimo se pred održavanjem 8. sjednice Hrvatskog sabora. Imali smo danas 13. sjednicu predsjedništva i sa zadovoljstvom mogu reći da smo sve odluke donijeli u suglasju. Dakle, predložio sam dnevni red, predstavio dnevni red, imat ćemo 122 točke za sada. Očekujemo naravno još u idućim danima koji će doći od strane vlade i moguće i od klubova zastupnika oporbenih stranaka. Tako da nas očekuje dosta intenzivan rad. Krećemo 15.9. to je u srijedu. Po planu radimo do 12. studenog. Onda bi imali stanku u ovome tjednu kada je dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. I nastavili bi nakon toga od 24. studenog pa sve do kraja ustavnog roka i ako bude potrebe onda još i kasnije posle 15.12. Dogovorili smo se o načinu rada. Što se tiče epidemioloških mjera, dakle ostat će iste. Nećemo ništa mijenjati. Podsjetio bih da prema zadnjoj odluci klubovi zastupnika i pojedinci mogu raspravljati sa govornice bez maske. Isto tako govorit će se s mjesta kada su u pitanju replike ili povrede poslovnika bez maske, a kolegice i kolege sjedit će u sabornici sa maskom. Imamo jedan novi klub zastupnika, 14. po redu, to je klub zastupnika Fokusa i nezavisnih zastupnika. To će naravno, s obzirom da se radi o oporbenom klubu, tražiti određene promjene u sastavu odbora, no to je na oporbi da dogovori između sebe. Što se tiče sjedenja u saboru, morat ćemo staviti još jedno mjesto jer je jedan klub, novi klub zastupnika, naravno traži jednu još poziciju u Hrvatskom saboru. Što se tiče ostalih tema, nije bilo više nikakve bitne rasprave. Izvijestio sam samo kolegice i kolege, s obzirom i na neke medijske natpise, da ćemo u početkom jesenjeg zasjedanja donijeti odluku o razrješenju i imenovanju tajnika Hrvatskog sabora. Nešto smo probili rokove, ali to je i dosadašnja praksa, nije ovo prvi puta, pa ćemo to riješiti početkom zasjedanja jesenjeg. Evo, to bi za početak pitanje. Upravo tog razrješenja i imenovanja, zbog čega se sabor dovodi u takvu situaciju da de facto ne poštuje zakonske rokove? Mislim, znam da je to ugriježena praksa, rekli ste, ali to onako ne izgleda lijepo na vas. Pa radi se o tome da se odluka o razrješenju i imenovanju donosi na plenarnoj sjednici, dakle morate osigurati većinu glasova zastupnica i zastupnika. U tijeku su konzultacije i to je jedini razlog, dakle priprema i dogovor oko toga tko će biti, da li dosadašnji tajnik ili netko novi na poziciji tajnika Hrvatskog sabora. Dakle, nema ništa što je sporno. I do sada su bile slične situacije, ali čim se usuglasimo oko toga, što kažete? Već je prekoračeno dulji... Pa prekoračeno je, da. Kažem, nije prvi puta. Bila vremena. Je, ali bila nam takva situacija da smo imali potres i vezano epidemiološke mjere vezano uz COVID-19. Pripremamo i određene promjene u ustrojstvu Hrvatskog sabora, u službama Hrvatskog sabora, tako da to su bili razlozi zbog kojih možda nismo na vrijeme dobili tu. A onda isti će biti tajnik sabora ili neko novi? O tome ćemo donijeti odluku, kao što sam kazao, tome odluku donosi parlamentarna većina. Pa dobro, vi ste predsjednik sabora, tajnik sabora bi trebao biti desna ruka, bi osobu neko s kojom možete surađivati. Pa vodit ćemo računa o tome da mogu surađivati s tom osobom, ali ne mogu vam u ovom trenutku reći ko će to biti, zato što još konzultacije traje.